Bok svima, ja sam Slavica Grgić, studiram hrvatski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Prošle semestar provela sam na razmjeni u Beču i to je bilo jedno neprocjenjivo iskustvo zbog kojeg sam odlučila snimiti ovaj video i podijeliti to sa svim mladima u Hrvatskoj koji se možda dvoume trebaju li ili ne otići na razmjenu. Zašto otići? Kao prvo, bolje ćete naučiti jezik. Kao drugo, upoznat ćete prijatelje iz raznih država, ne samo čak iz one države u kojoj ste bili, steći ćete prijatelje za cijeli život, poznat ćete u potpunosti jednu novu kulturu i dobit ćete neprocjenjiva iskustva i prednosti pri zapošljavanju, barem ja imam takav dojam. Znači, prednosti je mnogo, a nedostataka je stvarno malo. Zato prijavite se i idite na razmjenu.